U ovoj meditaciji radit ćemo na otporu koji se pojavljuje kada nešto trebamo raditi i pritom osjećamo nevoljkost i nelagodu. Osvijestit ćemo razliku između moram i želim, a onda raditi na isciljenju, odnosno uravnoteženju ta dva naizgled različita koncepta. U ovoj praksi disanje je alat. Ono je sredstvo kojim ćete za trenutak promijeniti stanje svoje svijesti. Uzmaknut ćete od svakodnevnih briga i problema, straha i zabrinutosti, a uroniti u bezdan svoje nutrine, tamo gdje je čista bezuvjetna ljubav. Disanje će pokrenuti vašu energiju, uzbrukat će uspavanu strast i odlučnost. To su važni elementi kod iscjeljivanja. Zato je važno da dišete posvećeno, da se potpuno otvorite. Disanje će vam pomoći da rastvorite cvjetove u svakom vašem energetskom centru, kao i da pročistite nevidljive kanale. Pomoći će vam da energijom probijete kroz svoje otpore ili jednostavnije rečeno, dopustit ćete energiji da popuni sva vaša tamna mjesta. To su područja u koja energija rijetko zalazi, jer ju život neprestano gura po udaljenim putovima svijesti. Sada ćete putem disanja zakoračiti u tišinu i osvijestiti ideju moranja. Zašto postoji razlika između moram i želim? Kakvi su to otpori u vama koji ju stvaraju? Osjećaj moranja i težina koja se pritom javlja je ništa drugo do programa na djelu, nesvjesna selekcija što promalja iz sjećanja i podataka, a ne iz činjenica. Postavite se u ležeći položaj. Neka tlo ili postelja budu ravni, bez jastuka. Diše se na usta, a ne kroz nos. Dišite bez napetosti, naprezanja ili utrke sa osobom čije se disanje čuje u pozadini snimke. Disanje se događa iz 3 dijela. Prvo se udahne stomakom, pa nastavi gornjim dijelovima pluća. Potom slijedi duži izdah. Evo ovako. Znači udahnete stomakom, nastavite sa gornjim dijelovima pluća i duži izdah. Sve do kraja. Pokrijte se s nečim, jer može biti malo hladno tijekom disanja, ovisno koje je doba godine. Otpustite vječna pitanja kako to i zašto to. Prepustite se vodstvu onoga dijela vas koji točno zna što vama treba. Ovo je praksa o povjerenju. Dišite nježno i s lakoćom. Dišite prirodno i s ljubavlju. Imajte na umu, niste sami. I ja dišem s vama. Zajedno prolazimo kroz ovo. Svaki moj udah neka vam bude poticaj za dalje. U njemu su svladani otpori koji vi sada osjećate i neka vas posjeti da možete izgurati ovu vježbu do kraja. Volite to disanje, nemojte se naprezati, nije to sport, nije natjecanje, to je samo predanost.
To su najjednostavniji udah i izdah, ništa više. Oni su mjera vaše svijesti sada i ovdje. Oni su sve što imate. Otvorite slobodno usta, otvorite ih širom, udahnite s guštom taj zrak. Kada izdišete, osjetite kao da predajete zadnju uncu sjećanja o svom starom ja, sve te misli, podatke, kao da ih predajete nekoj sili. Dok dišete, vi sada imate priliku angažirati svoj um, zabaviti ga koncentracijom na dah, a to je vrijeme predaha za vaše tijelo. To je vrijeme da se nepoznato i neznano probude u vama, da ih posvjetlite svojom pažnjom i svojom ljubavlju. Ljubav prema sebi je sada vaša jedina stvarnost, to je vaša misija, to je vaša životna zadaća. Koristite i svoju maštu, ona vam omogućuje ovo putovanje, ona je korak u proširenu svijest. Zamišljajte kako ste već tamo, slobodni i bezbrižni, kako ste ispunjeni ljubavlju i sada više nemate nikakvih utega ni ograničenja. Zamišljajte sebe kako svijetlite u svakom udahu i izdahu, kako svjetlo prožima sve te male identifikacije što su vas porobile u svoje okove. Sada imate priliku sve to otpustiti, vratiti se kući i sjetiti se svoje prave prirode, one bezuvjetne ljubavi. Probudite svoju strast, dozovite inspiraciju, neka vas oni vode, neka vam se sve od ovoga trenutka promijeni. Vi sada dopuštate onom dijelu vas koji sve zna, da vam ponudi odgovore na pitanja o ovoj vježbi, da vam ih šapne, da vam unese jasnoću i svjetlo i da oni budu kao nekakav val osvještenja u vašem umu i vašem srcu. Dopustite to sili da vas probudi u novu stvarnost i prenese prošireno znanje i istinu o vašem podrijetlu. Vi morate disati, inače biste umrli, zar ne? Ali o tome ne razmišljate u kontekstu moranja. Vi jednostavno dišete. Vi živite. Bezbroj je postupaka u vašem tijelu koji se događaju sami po sebi, prirodno. Oni se moraju događati jer inače ne biste bili živi. No vi ih niste svjesni, ne zamarate se njima. Pa isto tako usvojite tu indiferentnost i prema stvarima koje vam ljubav donese u život, prema svim izazovima, takozvanim poteškoćama i osjećajima lijenosti, tlake ili depresije.
Možda vam se sad čini kao da ste uronjeni u neki ljubavni lonac i čekate da uzavre vaša strast, da probudi vaše tijelo, sve vaše stanice i atome. Trnci vibracija koje osjećate pokazuju vam ostatke stare energije, otkrivaju vam svoj položaj, gdje su se skrili. Dajte im svoju pažnju, oslobodite ih, kažite im volim te. Dišite sa užitkom. Osjetite tu blagodat što sada prolazi kroz vas. Osjetite kako vas preplavljuje neko neobjašnjivo znanje, osviještenost i neku neobičnu ljepotu koja ih okružuje. Ljubav vas sada kroz disanje ispunjava, oplemenjuje vas i pruža vam svoju naklonost. Poštujte svoje disanje. Ono je blagoslov, ono je život, ono je sve. Malo se opustite, ne budite toliko ozbiljni. Ne morate vi ništa. Tako sam ozbiljan. Ne morate vi ništa. Samo se nasmijte. Nasmijte se iz srca, iz duše. Ovo disanje je idealan model koji vam pokazuje kako da se nosite sa okljevanjem i nevoljkošću kod radnji iza kojih stoji osjećaj moranja. Jednak je to proces, prvo vam se ne da, a onda se nešto dogodi, otpor se povuče pa nastupi znatiželja. To znači da ste prešli prag i sad ste slobodni u novom okruženju, novoj stvarnosti. Ali doista ne morate vi ništa, samo učinite. Izbacite riječ moram. Otpustite osjećaj prisile, otpustite te okove oko svojih ruku i nogu. Imajte na umu, samo vas sjećanje sprečavaju da moranje postane volim te. Kada imate osjećaj moranja, onda sve to proizlazi iz uma, iz glave, sva ta nevoljkost, otpori, sav taj bunt, a opet neki tihi pristanak na aktivnosti koje ste prisiljeni raditi, a ne smatrate ih kao moranje. Uklonit ćemo i riječ prisiljeno. Maknimo i riječi, to je važno, važnije od ovoga. Baš kao i ovo disanje, cilj je sve dovesti u nekakvu ravninu, u jednaku važnost ili jednaku nevažnost. Ali gdje vam je pažnja? Gdje vam je sad pažnja? Gdje su vam misli? Mislite li od nečemu? Jeste li odlutali? Pažnja je jako važna. Ona je temeljni segment svijesti. Jer kaže se, ovdje gdje je pažnja, tu je energija. Pažnja je ključ iscjeljivanja. Otvorite slobodno usta, širom ih otvorite, dišite. Ovdje sada želimo osvijestiti kako um uz pomoć sjećanja kreira scenarije, prizore i slike oko toga što će se događati kada vi odete tamo gdje vam se ne da ići. Želimo osvijestiti što aktivira osjećaj gnjavaže i moranja.
Kada nešto lijepo u pitanju, recimo odlazak na plažu ili na kavu s prijateljima, onda vas ti scenariji ne opterećuju. Ali ipak, u oba slučajeva vi duboko vjerujete u priče uma, koje vam objašnjava kako će se stvari odvijati. Ključ je u nevjerici. Ne vjerujte tim scenarijima, kao što ne vjerujete filmu u kinu, i znate da oni nisu istiniti. Vjerujte radije energiji, baš ovome što sada osjećate. To je vaša pokretačka sila. I ako joj date svoje povjerenje, ona će vas odvesti u iskustvo istine. Ne vjerujte svom unutarnjem dijalogu, ni tim zamišljenim ljudima u njemu i slikama, što će tko reći, kako će reagirati, što će od vas tražiti. Jednostavno ne vjerujte u to, to su sve sjećanja. Zapravo samo to i stoji između vas i užitka, ili barem mira u rješavanju zadataka iza kojih stoji osjećaj moranja. Jednostavno učinite, integrirajte voljenje u taj čin, samo kažite volim te, ustanite i krenite. Sada se polako ovaj aktivni dio privodi kraju. Izvršili ste razmjenu energije i sada se prepustite. Sada slijedi zahvalnost. Pomaknite disanje u jedan udah. Udahnite duboko. Izdahnite. Dišite prirodno i potpuno se prepustite. Uklonite sve otpore. Ovaj mir, to ste zaista vi. Prihvatite to punim srcem. Ovo je tek jedan mali dio opuštenosti mira koji možete osvijestiti, tek mrvica blaženstva koje se duboko u vama nalazi, a ipak itekako je snažno i moćno. Imajte povjerenje u ovaj mir, u ovaj spokoj, sanjivost i ušuškanost u duboku intimu vašeg sebstva. To je ključ slobode. Povjerenje je tajna budnog življenja. Dopustite da vam tijelo utone dublje, da se zalijepi za tlo.
Dopustite da pritisne planet, da ga učvrsti, neka se s vama stopi. Postanite jedno s planetom Zemljom. U vašoj zajedničkoj misiji iscjeljenja putujte u više svjetove, u više vibracije. Raznježite svoju tjelesnost, svoju materiju, svoj oblik. Sve to neka nestane, neka se utopi u taj mir kojeg sada osjećate. Prepustite se. Dopustite da ljubav posreduje u tom duelu između žitka i moranja. Neka ona unese mir i ravnotežu. Ljubav će, ako joj dopustite, oplemeniti svaki vaš korak, svaku vašu odluku. Preobrazit će nelagodu, nevoljkost i osjećaj težine u mir ili barem u nezabrinutost oko onoga što će biti, kako će biti. Ovo je sada idealni primjer kako moranje postaje zadovoljstvo i prihvaćanje. Kako moranje postaje ispunjenost, nešto što vas čini kao biće od svijesti, od pažnje, što vas čini promatračem onoga koji vreba sebe, koji otkriva što radite ovdje na zemlji, koja je vaša prava misija. Što je to što morate? Što to znači ja moram? Ili ja ne moram? Sad u ovom trenutku uklonite te dvije riječi. Neka ostane samo djelovanje. Neka ono bude u ovoj ekstazi u kojoj ste sada u ovom savršenom miru. Neka sve te granice jednostavno ispare, neka nestanu, neka se očiste. A umjesto njih neka ljubav ispuni vaš prostor, vaše biće. Otvorite se tom centru zadovoljstva i sreće koji vam se otvara kad radite nešto što volite i ne osjećate težinu moranja. Dopustite neka se integrira u vašu posvijest, neka ukloni tu tlaku taj osjećaj daveži, osjećaj treperenja u stomaku i nevoljkosti. Budite dobrovoljci u svom životu. Sve radite s voljom za znanjem, za iskustvom. Radite to s ljubavlju, posvećeno, sa zanimanjem i promatrajte što se događa. Sve to ste vi, nema nikoga vani. Izbacite iz sebe sve što je višak, a zadržite najbolje. Svaki put kad idete nešto napraviti što tobože morate, rješavate se toga viška.
Činite to s guštom, sve radite s guštom. Uživajte u oblačenju, u izlasku iz kuće, u svakom metru hoda. Gledajte kako moranje nestaje, a pojavljuje se avantura, misija u nepoznato. Svaka osoba na tom putu, svaki kutak planete je nešto novo, nova prilika i novo znanje. Jedan od najvažnijih koraka na tom putu je svijest da ste sve to vi. Vi ste gušt i znatiželjno dijete. Vi ste i otpor. Dopustite tom pozitivnom dijelu u vama, tom znatiželjnom djetetu, da obavlja za vas sve poslove. I neka se raduje izazovima koji se pojavljuju. Izrazite zahvalnost za ovaj trenutak, za ovu budnost u snu. Recite, hvala što sam sada i ovdje. Hvala na prilici da probudim svoju svijest, svoju ljubav. Hvala.